Pozdrav svima, danas smo nedjelja 22.3.2020. godine i tema današnje poruke je koronavirus, virtualna stvarnost, upozorenje. Svi mi smo ovih zadnjih dana svjedoci takvom dramatičnom razvoju događaja s kojima se nikad u životu nismo susreli. Dok je zaraza još bila u dalekoj Kini, bili smo ležerni, mislili smo, ma to je daleko tamo, to nama se neće desiti, to mediji malo pretjeruju kad pišu o tome. I kako je to meni zanimljivo kad da mi kao ljudi upozorenja uopće ne shvaćamo ozbiljno i pogotovo ako se to dešava nekome drugome. I onda kad se situacija pogoršala u susjednoj Italiji, počeli smo poduzimati određene mjere. A u zadnjih 15 dana situacija se pogoršava iz dana u dan tako dramatično da ne stignemo preboditi ni šokove od jučerašnjeg dana, a već današnji novi dan nosi nove šokove. I taman kad ljudi pomisle da će biti na sigurnom u svojim domovima, u karanteni, izolaciji, evo jutros čitamo, slušamo vijesti da se dogodili potresi u Zagrebu koji su primorali ljude da izađu opet van u opasnost dobivanja zaraze. A cijela situacija, kako kažu stručnjaci, još će se pogoršavati. Da ne pričamo o teškoj ekonomskoj krizi koja tek slijedi. Virus ne bira. Virus ne štedi nikoga. Širi se nekontrolirano, zahvaća sve, i bogate i siromašne, i velike i male, i zdrave i bolesne, i vjernike i ateiste. I sve što nam je još do jučer bila normala, danas to više nije. Sve je stalo. Ne ide se više u vrtiće, ne ide se u škole, na posao, nigdje se ne ide. I pokušavamo se nekako privikavati na nov način života, na karantene, samoizolacije, socijalne distance, virtualne škole, virtualna bogoslužja, propovjedi, virtualni sastanci. Izgleda kao da virtualni život zamjenjuje onaj stvaran. I nešto kratko da kažem u vezi virtualne stvarnosti. Ona nije ništa nova. Već zadnjih 15-20 godina, kako se tehnologija razvija, omogućile su se, nam se mnoge dobre stvari koje su od pomoći. A isto tako stvari koje nas odvraće od realnosti života. Tako su internet i socijalne mreže počele zamjenjivati prave međuljudske odnose. Umjesto da obitelj za ručkom bude zajedno, kvalitetno, jedan gleda TV dok jede, drugi je na Fejsu, treći čita vijesti na mobitelu. Umjesto da izlazimo van u prirodu, radije imamo virtualnu zabavu na kompjuteru, mobitelu ili igricama. Umjesto da stvaramo prava prijateljstva, mi se družimo sa Facebook prijateljima, virtualnim prijateljima. I čudno je za reći, ali kod mnogih ljudi čak i sam seks postaje virtualan. Gdje ljudi sami sa sobom, pred kompjuterom, sa virtualnim partnerima, umjesto sa bračnim partnerom. Malo po malo, virtualna stvarnost počela je zauzimati mjesto prave stvarnosti, a da to i ne primjećujemo. Kad bi to bilo tako naglo, možda bi nekako shvatili, ali pošto to ide malo po malo, mi tako malo po malo i prihvaćamo je. Ali sama virtualna stvarnost, to nije fikcija, to nije nešto imaginarno. Ona jeste stvarnost, ali izvor ili sadržaj ne dolazi od pravih stvari. Jer kroz to ja dobijem što mi treba. Ispunjenje, ugodan osjećaj, zabavu i tako dalje, ali ne od pravih stvari. Tako da imamo formu, ali nema pravog sadržaja. I pošto ja govorim vjernicima, kršćanima, dobro je da se zapitamo u skladu svega toga, je li moguće da i neki oblici našeg bogoštovlja su postali poput virtualne stvarnosti.
Razmislite malo o tome. Je li moguće da i dijelovi našeg bogoštovlja su postali poput virtualne stvarnosti? Pala kamera. Jer imamo formu, ali sadržaj nekako je pobjegao u nešto drugo, a ne dolazi od pravih stvari. Na primjer, kad imamo slavljenje, pjevamo, sviramo, pitamo kako je bilo, pa bilo je dobro, bilo je radosno, to me nekako podiglo. Ali se pitamo da li smo uopće susreli Boga i njegovu slavu u tom slavljenju. Ili je samo prošlo vezano za naše osjećaje i kako je nama bilo u sviranju i pjevanju. Na primjer, praštanje. Kad treba praštati ili da nam bude oprošteno, mi kažemo, a oprosti, oprosti mi i mislimo to je to, to je dovoljno. I naša dva klinca kad se posvađaju i sad mi njih odgajamo kako da riješe te svađe i da na kraju jedan drugome kažu oprosti i oni kažu oprosti mi onako radi reda samo bez da stvarno to i misle niti ne kuže šta to znači. I dobro, to je za njih odgajanje da steknu te navike. Oni još nisu odrasli da mogu shvatiti dubinu toga, ali koliko puta i mi slično napravimo. Samo kažemo oprosti mi i to je to. A da li smo uopće svjesni što nam treba biti oprošteno? Ne samo šta sam napravio, nego i šta sam prouzročio toj drugoj osobi. Samo kažemo oprosti i mislimo riješena stvar. Forma, bez sadržaja. Zajednički sastanci, na primjer. A neki ljudi mogu misliti, ma imam ja svoje grupe na internetu, svoje službe na internetu, propovjedi na internetu, tamo koje mi više odgovaraju i meni nisu potrebni naši zajednički sastanci. Na primjer, pokajanje. Kažemo da nam je žao da smo to napravili, možda se kažnjavamo samo sa žaljenjem, ili smo se možda pomolili, Bože, ja se kajem od toga i toga. Ali obavili smo formu, ali nema onog pravog sadržaja dubinske promjene smjera i razmišljanja. I samo kažemo kajemo se i to je to. A nastavljamo dalje. Mogu to biti razno razni obredi koje radimo, dobre stvari za Boga, obavljamo pobožne stvari, ali bez zajedništva sa Bogom u tome. Sve to mogu biti vanjska djela, ali bez pravog sadržaja. Je li moguće da nas je Bog pokušavao upozoriti, ali mi nismo to ozbiljno shvaćali? Ma nije to tako strašno, ma nema veze. I sad smo došli u takvu virtualnu stvarnost sadašnjeg života do ekstrema. Ne možemo se kretati nigdje, kući smo, imamo virtualne škole, virtualne sastanke, sve virtualno. Baš zato da možemo vidjeti kolika je realnost tog virtualnog života i možda shvatiti što su prave vrijednosti, koji je pravi sadržaj u situacijama kada ga nemamo. Što je pravo druženje, prava prijateljstva u odnosu na virtualna prijateljstva. Što su pravi odnosi, što su prave stvari. Ne vidimo li da Bog u svemu onome što radimo za njega, on želi zajedništvo sa nama. On želi odnos sa nama. I njemu ne trebaju sve stvari koje radimo za njega, a i radimo ih onda bez njega. To njemu ne treba. On želi imati sa tobom i sa mnom zajedništvo, da se druži sa nama, da budemo bliski, da smo jedan sa drugome. Želi Bog zajedništvo sa nama. I zbog svega ovoga i drugih stvari, kada vidim kuda je ovaj svijet došao, meni se čini da ovi dramatični događaji koji nam se odvijaju pred očima svaki dan, da su kao neki alarm, zvono za buđenje i promjenu. Alarm, zvono za buđenje i promjenu. Zato da se u našim životima dogodi promjena, duboka promjena i kad se cijela situacija oko virusa i svega ovoga smiri, da stvari se ne vrate kao što je bilo prije.
Zato mislim da trebamo dobro i ozbiljno shvatiti što nam želi Bog poručiti u ovom vremenu, koju promjenu od nas On želi i očekuje, da se ne vrate stvari na kako su bile prije. I sada imamo inicijativu koja je po cijelom svijetu da se kršćani ujedinjuju i mole i poste za ovu situaciju, da prođe ova situacija sa virusom, da se obnovi sve kako treba. I stihove koje imamo u toj situaciji iz druga ljetopisima 7, 13 do 14, stihovi koji su i kružili porukama preko interneta, koji kaže: ako zatvorim nebo da ne bude dažda, ili zapovjedim skakavcima da popasu zemlju, ili pustim kugu na svoj narod, i ponizi se moj narod, na koji je prizvano ime moje, i pomoli se, i potraži lice moje, i okani se zlih puteva, ja ću ga tada uslišati sa neba, i oprostiti mu grijeh, i izliječiti ću mu zemlju. I mi se kao zajednica također pridružujemo toj inicijativi u molitvi i postu i želimo da Bog iscijeli našu zemlju i da prođe sve oko virusa i da zaštiti ljude i da ne bude žrtava. Ali ja bih htio da malo dublje pogledamo ovaj tekst i da ne propustimo sadržaj koji se u njemu nalazi samo da bi obavili formu koja se traži. Da na kraju svega možemo reći: ma, mi smo se molili, postili smo, a fulamo pravi sadržaj. Znači, u tekstu koji smo čitali, četiri su uvjeta koja Bog postavlja. Prvi uvjet je, kaže za njegov narod, znači nas, prvi uvjet: ponizi se. Što to znači, ponizi se? To nije samo neki vanjski čin. Da li si uopće svjestan u čemu se trebaš poniziti? U kojim situacijama si ponosan, ohol, tvrd ili uzvišen? Tamo možda gdje nitko ti ništa ne može reći? Tamo možda gdje si sam sebi dovoljan jer ti znaš najbolje? I ako te netko slučajno upozori na nešto ili, ne daj Bože, opomene, ti se buniš, protiviš se tome i opravdavaš samog sebe i trebamo poniziti se. I poniznost mora ići do najdubljih dijelova našeg bića, da to bude kompletno stanje, a ne samo vanjski čin: ja sam se ponizio i to je to. I pogotovo tamo gdje nam odgovara se ponizimo, tamo gdje ne, tamo ostajemo tvrdi i oholi, ponosni. To je prvi uvjet, ponizi se. Drugi uvjet: pomoli se. A molitva nije jednosmjerna komunikacija. Molitva je komunikacija s Bogom gdje mi govorimo njemu i on nama, ne samo mi njemu. Ne može to biti jednosmjerno. Mi se molimo izgovarajući riječi njemu, a ne osluškujemo što on nama ima za reći. Na kraju mi smo sve obavili što smo trebali, a da li je on nama govorio u tom vremenu molitve? Da li smo čuli njegov glas? Ili smo samo proveli fokusirani da mi zbrbljamo što mi imamo, što trebamo, i uopće nismo obraćali pažnju na njega što on nama ima za reći? Je li to dvosmjerna komunikacija u našem vremenu molitve? I drugo pitanje: za šta se molimo? Samo da sve ovo prođe i da se vrati kako je bilo? A molitva treba biti u skladu sa Božjom voljom, u skladu sa njegovom svrhom i namjerom. I koja je njegova svrha i namjera u svemu toga što se dešava? Koja je njegova svrha i namjera sa nama? I to trebamo čuti od njega i moliti se u skladu sa njegovom voljom. Ok, treći uvjet. Imamo: pomoli se, ponizi se, pomoli se. I treći je: potraži njegovo lice. Znači, ako narod moj ponizi se, pomoli se, potraži moje lice, i možeš ti moliti do jutra, od jutra do sutra,
postiti mjesec dana i za sav taj period, za svo to vrijeme molitve i posta, da li si pronašao njegovo lice? Da li si ga upoznao na novi način? Da li ti je pokazao i otkrio nešto u vezi tebe, što možda ni sam nisi svjestan? Nešto novo? Da li si doživio taj susret sa njim? Gdje ti on može pokazati stvari koje trebaš čuti, koje trebaš znati? To znači potražiti njegovo lice. Uvjet broj 4, koji je možda i najteži, a to je okaniti se zlih puteva. Znači, ako se moj narod ponizi, pomoli, potraži njegovo lice i okani se zlih puteva, a mi to baš ne gledamo ozbiljno jer smatramo da se to nas ne tiče. Jer mi nismo baš zli, jel tako? Nemamo mi neke zle puteve. To se tiče nekih drugih, možda onih zlikovaca, grešnika, onih tamo drugih. Ali Bog ove stihove ne govori o onima tamo, on govori nama, svome narodu, nama. A mi ne razumijemo da mi možemo imati zle puteve zato što mi imamo svoju definiciju što su ti zli putevi. Mudre izreke 14.12 kaže: neki se put učini čovjeku prav, a na koncu vodi ka smrti. I taj pravi put nije ono što se nama čini, ili zli put nije ono što se nama čini kako mi to smatramo, već je onaj koji Bog pokaže da je pravi put, jer samo On sve zna. I često mi znamo svojim sebičnim motivima ići svojim putevima i Bog to gleda kao zli put zato što se protivi njegovom putu. Ali mi i dalje znamo biti tako tvrdi i raditi stvari po svome. Upozorenja uopće ne šljivimo, ni 5%. Idemo po onome što smo mi sami zapravo htjeli i što sami želimo. A trebamo se okaniti tih zlih puteva, kajati se od toga. Napustiti te zle puteve i tražiti njegove puteve. To se tiče mnogih stvari koje smo u životu radili i mislili da radimo ispravno. I trebamo čuti od njega koje su te stvari koje se trebamo okaniti ili napustiti. Neki dan sam pričao sa jednim prijateljem u vezi svih tih situacija i on mi kaže da sve to nekako ga podsjeća na da se biblijska proročanstva ispunjavaju nad ovim vremenom. I sad, iako ja ne volim baš povezivati biblijska proročanstva i govoriti da je to apokalipsa neka, zadnje vrijeme, znamo da je zadnje vrijeme, ali ovi događaji da su to neki znakovi, da Bog sada nešto radi u tom vremenu da kažnjava ili nešto tako, ipak nešto što je on rekao mi je ostalo u pamćenju. On je rekao da se nekako ispunjavaju proroštva od proroka Henoka ili Enoha. I on je bio, Enoh ili Henok je bio sedmi od Adama, sin, i o njemu stoji zapisano u Judinoj poslanici jedan dio onoga što je on prorekao, da u zadnje vrijeme da će doći Gospodin sa svojim 10.000 i tako dalje i tako dalje. Ali ono na kraju 16. stih, to je Judina poslanica, 16. stih, prvi dio tog stiha je ono nekako što me je dotaklo i što mi je progovorilo vezano za ovo današnje vrijeme i naše situacije. Gdje se opisuju ti ljudi da su oni koji mrmljaju i jadikuju nad svojom sudbinom, a žive po svojim požudama. To je Šarićev prijevod Novog Zavjeta. Znači, opisuje ljude koji mrmljaju i jadikuju nad svojom sudbinom, a žive po svojim požudama. Mrmljaju, znači stalno govore, ma ovo ne valja, ne valja ono, ovo je teško, ono je teško, stalno nešto ne valja. Druga riječ, jadikuju nad svojom sudbinom. To je
kod nas četiri riječi, ali u grčkom izvorniku se samo na tom mjestu pojavljuje, to je samo jedna riječ koja se sastoji od kriviti, naći grešku i od sudbinom. Znači ljudi koji traže u toj njihovoj sudbini grešku, krivnju, jadikuju nad njom. To su ljudi koji se stalno žale i kukaju na svoj život, nad svojim okolnostima u kojima se nalaze, uspoređuju svoje situacije sa drugima, gle on ima ovo ili ono, a ja nemam, lako je njemu, ne zna on kako se ja nalazim u kojoj situaciji. Jadikuju za sve i svašta, da nisu dovoljno bogati, da nisu dovoljno lijepi, da nisu dovoljno zdravlji, da nemaju prijatelje, da nemaju dobrog supružnika, da imaju probleme sa djecom. I opisuje znači, ljude koji kukaju i žale nad svojim okolnostima, nad svojim životom, ali ipak i dalje idu po svojim požudama. I požuda ne označava samo riječ za seksualnu požudu. Požuda je riječ koja označava jaku želju za, može biti bilo čime. Može biti za dobrim stvarima ili za lošim stvarima. To su ljudi koji slijede svoje želje, svoje porive, svoje apetite i iznad svega ostalog. I ne žele se suočiti sa sobom, ne žele se pokajati, ne žele se promijeniti, žele ići dalje po svome. I onda imamo kombinaciju, znači ljudi koji žale se nad situacijom u kojima se nalaze, a ipak ne žele ništa promijeniti, nego idu i dalje prema stvarima koje oni sami žele. I to ne opisuje samo ljude u ovome svijetu. To, ta karakteristika, kad sam ja malo bolje razmišljao, ona pokazuje i mnogo na nas, na mnoge nas kršćane također. I onda mi se nađemo u situaciji kad znamo gdje je problem, a ne želimo ga, ne želimo se promijeniti u tome. Na primjer, jadikujemo za svoju djecu, da oni imaju ovih problema, da imaju onih problema, krivimo vrijeme i društvo u kojem se nalaze, školu, krivi su učitelji, krivi su ostali, a ne želimo se suočiti da sam možda ja kao roditelj zaribao u odgoju. I ja kao roditelj trebam nešto promijeniti kod sebe i svog pristupa prema svojoj djeci. To su ljudi, ono, da imam problem sa djecom, a nemoj mi reći da sam ja za to kriv. Ja i dalje ću raditi po svome, i dalje ću kako ja smatram, i niko mi ništa ne smije reći za mene. Ne želimo čut, ne želimo promijeniti nešto što se tiče nas samih, niti se suočiti. Ili na primjer, jadikuješ da nemaš bliskosti sa supružnikom, kriviš da se on ili ona ne želi otvoriti, ne želi se približiti, a ne želiš promijeniti način kako se možda ti ponašaš prema njemu ili njoj. I ne želiš zauzeti svoj jezik, svoje ponašanje prema drugoj osobi. I onda se nađeš da kukaš da to ne valja, a ne želiš sebe promijeniti. Ili, na primjer, možda imaš neke zdravstvene poteškoće ili problema, a ne želiš promijeniti navike ili način ishrane. Ili, na primjer, kukaš da nemaš nikog od prijatelja, da se niko ne želi družiti s tobom, a ne želiš promijeniti sebe i kajati se za svoju egocentričnost. Da se sve mora oko tebe vrtjeti, da svi drugi moraju tebe zvati, umjesto da ti budeš taj koji će pružati drugima što njima treba. Da ti budeš taj koji će biti u inicijativi. I možemo puno drugih primjera navesti gdje ljudi se ne žele kajati, ne žele se promijeniti i dalje idu po svojim željama, a stalno jadikuju na svojom sudbinom ili nad svojim okolnostima. I zato kažem da je ovo vrijeme gdje se trebamo dobro, dobro zapitati što Bog želi sa nama učiniti, koje stvari želi kroz nas promijeniti, da ne bude samo forma kako treba, a bez pravog sadržaja. I znam da ovo nije neka ohrabrujuća poruka, ali nekad od ohrabrenja nam je važnije upozorenje. I situacija sa ovim koronavirusom je toliko ozbiljna
I kako kažu, bit će još teže i još teže. I ako sada ne shvatimo ozbiljnost situacije, da ona ukazuje na neki alarm, da se trebamo probuditi, da trebamo promijeniti neke stvari u svom životu prvenstveno i u ostalim stvarima također, onda možemo profulati ono što nam Bog želi pokazati. I nešto samo još da kažem za kraj vezano za strah. Normalno ljude u ovakvim situacijama hvata strah. I većina od njih se bori protiv tog straha. A možda sad ovo što ću reći zvuči kontroverzno. Strah sam po sebi nije loša stvar. Mi se borimo protiv straha, želimo ga izgurati što dalje da niti ne ga vidimo ni ne čujemo, ali on sam po sebi nije loša stvar. Ono što je loše je kad nas strah paralizira i zbog njega onda više ne možemo normalno živjeti. Ali strah koji nas upozorava na neku opasnost je dobar alat koji nam može pomoći da tu opasnost izbjegnemo. Naprimjer, ako idem šumom i tamo vidim medvjeda na putu i kažem, ma ja se njega ne bojim, nemam straha, idem ja dalje prema njemu, mogu i tekako nastradati kad me dočepa taj medo. Ali ako strah koji mi se javi kad vidim tog medvjeda me upozori da ne idem blizu jer tamo je opasnost, taj strah će mi pomoći da ne stradam. I strah je poput visoke temperature kad smo bolesni. Kad nam se javi temperatura visoka, ona je kao alarm da se, jer pokazuje da se nešto čudno događa u našem tijelu, da se tamo pojavila neka infekcija ili neka upala. I ta temperatura je dobra, jer bez nje možda ne bismo niti znali. I borba u tome nije da uklonimo taj alarm, da on više ne zvoni na uzbunu, samo da riješimo visoku temperaturu, pa popijemo brufene i nemamo više visoke temperature i riješili smo problem. Mi ne možemo se na taj način pozabaviti sa time, jer moramo se pozabaviti sa uzročnikom te temperature. Jer iako trebamo također i visoku temperaturu regulirati, primarna borba je protiv samog uzročnika bolesti. I onda iskoristimo taj alarm koji nam zvoni sada da nam pokaže da nešto u našim životima ne štima. Jer kad prođe sve ovo, velika bi šteta bila da se vrati sve kao što je bilo prije. Da se mi vratimo u stari kolosijek, stare načine života, u stare forme, bez pravog sadržaja. Ovo je vrijeme kad trebamo tražiti Božje lice. Što nam On želi pokazati da ne valja u našim životima? I neki put čovjek tek kad se suoči sa teškim situacijama u svom životu, a ovo su teške situacije, tek onda postaje otvoren za promjene, otvoren da mu uopće neko drugi ili Bog sam pokaže, ej, ovo ne valja u tom životu, ovo treba ukloniti, ovo treba promijeniti, s ovim se treba suočiti. I možda nam je Bog pokušavao mnoge stvari ukazati na lijep način, na fin način, a mi smo to samo ignorirali ili bavili se samim sobom, što nama paše. Shvatimo ovu situaciju kao alarm za buđenje i promjenu. Što trebamo promijeniti? Ako još ne znaš, možda možeš početi sa onim stvarima koji su ti ljudi već pokušali ukazati, ali ti to nisi htio čuti. Možda možemo početi sa tim. I Bog će nam pokazati druge stvari. Da nas iscijeli, da nas obnovi, da nas pripremi za vrijeme koje je pred nama. Tako, neka vas Bog blagoslovi i neka vam ova poruka bude na blagoslov. Znam da nije ohrabrenje, ali shvatimo ovo upozorenje da stvari se trebaju mijenjati i u našim životima. Pozdrav svima.